obzirom na vrlo diverzificiranu djelatnost firme se zapošljava vrlo širok raspon stručnjaka iz tehničkih područja. Znači, mi imamo unutar kompanije u pojedinim sektorima i malo smo i analizirali, znači i srednjoškolskih struka, ali većim dijelom su inženjeri, diplomirani inženjeri, ili što je ono znači viša školska i visoka stručna sprema, iz područja strojarstva, iz područja elektrotehnike, bilo automatika, elektronika, bilo energetika, a isto tako imaju određeni broj diplomiranih informatičara. U zadnje vrijeme ima i nešto, koliko vidimo, mehatroničara, ali s obzirom da se tvrtka bavi vrlo diversificiranim portfeljom djelatnosti i aktivnosti, manje više je široki inženjerski kadar potreban. Najdominantnije su generalno područja elektrotehnike, različitih dijelova, ali kažem, ima i nešto drugih područja. Pa s obzirom na trenutno neke projekte, recimo, pojedini dijelovi firme intenzivno govore i uče ruski jezik. Ovisno o situaciji može se javiti potreba za talent. Ali trebalo bi znati 5-6 stranih jezika, šalim se. U pravilu je engleski jezik, dobro znanje engleskog jezika, ono što je dosta značajno. Poželjno je znati dva jezika, ali nije nužno. Prije svega se gleda nekakva stručnost i mi tražimo na neki način i posebnost naših kandidata. I mi unutar Siemensa nastojimo dosta surađivati sa visokoškolskim ustanovama, pa već tu na neki način pripremate, pogotovo u području automatizacije, dijelom u području energetike. Tako da mi imamo jako, jako dobru situaciju i prilično dobro pripremljene studente i stručnjake koje onda mi još u tvrtci dorađujemo kroz razno razne tipove školovanja, jer nemoguće je dobiti čovjeka kojeg želite. Odnosno, moguće je, ali u vrlo rijetkim situacijama. Jel? Ali tražimo neku posebnost kod naših kandidata i dobra su nekakva specijalistička stručna znanja ili nekakve posebne pogotovo da mladi ljudi budu širokih pogleda, širokih razmišljanja, da ne mogu usko specijalizirani samo u neko svoje jedno područje, što ima više područja znanja pokriveno, to je bolje. To se vrlo pažljivo u firmi gleda, prati i analizira, postoje posebne službe i tomu pridajemo vrlo, vrlo veliku pažnju, jer evo, dogodili su nam se isto neki propusti, pa smo imali velikih problema sa pojedinim ljudima koji jednostavno nisu mogli biti uklopljeni u sam način rada. Jel? A i s obzirom na ono što firma radi, imate područje gdje je bitno odnos sa klijentima, vrlo kvalitetna komunikacija, dok u nekim područjima tipa programiranje, projektiranje, rad na samim projektima, to nije toliko značajno, bitno je nekakvo drugo znanje, sposobnosti, mogućnost držanja koncentracija, rada u teškim uvjetima i tako. Za svakog našeg djelatnika se priprema individualni plan razvoja u nekakvom hijerarhijskom i u stručnom pogledu. Tako da, ukratko rečeno, mi imamo, i odnosno svaki djelatnik Siemensa ima mogućnost vlastitog razvoja u tom, kažem, hijerarhijskom smislu, da sebe vidi na nekom mjestu u određenom vremenu ili u nekoj državi ili u nekom drugom sektoru, ili da se vidi kao nekakav stručnjak za određeno područje gdje se onda individualno za njega radi plan i program razvoja.